tijelu, zdrav duh. Sport, zdravlje, sportski mozaik na Laganini FM-u. Lijep pozdrav cijenjeni slušatelji, u današnjim sportskim minutama razgovaramo s požeškim mladim powerlifterima koji treniraju u powerlifting klubu Body Art. Požežanka Iris Šilobodec, mlada je velika nada ovog sporta koja je na državnom prvenstvu u rujnu bila vice prvakinja, ali je postigla i državni rekord u mrtvom dizanju podigavši 131 kg. Iris, dobrodošla u našu emisiju. Dobar dan. Evo, reci nam prvo impresije test natjecanja, kako je to sve teklo? Pa, atmosfera je bila malo čudna, pošto nije bilo publike i morali smo se držati epidemioloških mjera. S tim da publika inače jako velik dio natjecanja, pa je bilo jako čudno. Sve u svemu je bilo dobro s obzirom na koronu i sve ostalo. Evo, koliko si ti zadovoljna sa tim svojim uspjesima i državnim rekordom, koliko ti to znači? S obzirom na koronu i sve ostalo, zbog lockdowna i sve ostalo, jako sam zadovoljna, ali uvijek može bolje, naravno. Evo, kako su uopće tekle pripreme u tim otežanim uvjetima, koliko dugo su trajale te pripreme i kako uopće izgledaju pripreme za jedan tako fizički zahtjevan sport? Natjecanje je originalno bilo u 3. mjesecu, pa se otkazalo zbog korone i onda smo tek krenuli ponovno sa treninzima u 6. mjesecu, pa naravno trebalo se prvo vratiti u formu i sve ostalo, je bilo je malo teže zbog upala i sveg ostalog, ali sve u svemu dobro je prošlo. Pripreme izgledaju naravno sa ekipom i sa trenerom i imamo asistenciju sa strane i sve normalno kao i svi ostali. Koliko su uopće mladi tvoji kolege i kolegice zainteresirani za sport uopće? Cure, koliko ja znam, i vršnjaci općenito nisu baš zainteresirani za takav sport, jer njima to izgleda im preteško i kad bi to probali, ako vide da im ne ide od ruke, vjerojatno da bi odustali kao i svi ostali. Reci nam planovi za budućnost, planiraš li se i dalje baviti ovim sportom i što te najviše u tom sportu ispunjava? Da, planiram se baviti s ovim sportom koliko god da ide, jer imam motivacije i želje da nastavim s tim i tko zna, možda postignem nešto više kad budem starija. I najviše me motivira to što imam ekipu oko sebe i što jednostavno imam želju za taj sport i stvarno ga volim. Evo, trener Robert Međugorac je tu dosta iskusan, koliko ti je on prenjao znanja, kako bi opisala tu suradnju? Odlično. On je trener po mom mišljenju, jer nas priprema i fizički, ali i psihički, što je jako važno. E da, koliko su tu bitne te neke psihičke pripreme, postoje li neke napetosti dok su ta natjecanja, trema? Jel trema recimo umanji sposobnost dizanja utega i težine? Naravno, može biti nervoza u pozitivnom smislu i negativnom smislu. Ako je pozitivnom smislu, može doći do poboljšanja rezultata, a naravno ako je negativna nervoza, može doći do pada rezultata. Koja bi tvoja bila poruka za tvoje vršnjake i vršnjakinje, zašto da se bave recimo powerliftingom, ali općenito i sportom? Pa, htjela bih im poručiti da se bave sa sportom, jer imam osjećaj da će se bolje osjećati, jer je tako utjecalo na mene. Jednostavno će im poboljšati život i psihički i fizički će se ojačati i jednostavno to je bolji život. Nisam te još pitao kada ti se uopće javio interes za početak bavljenja ovim sportom, kako je to krenulo? Prije godinu i pol zapravo sam trenirala judo dugi niz godina i onda sam se ispisala i tražila sam nešto novo i moj ujak me doveo tu u teretanu, pa kad sam vidjela kako to sve izgleda, jednostavno sam dobila želju za treniranjem. Evo, koliko ti je taj judo pomogao kao neka baza koji je isto, ajmo reći, neki kontaktni, ali i fizički sport? Pa, pomogao, jer sam tamo nadogradila isto kondiciju i ostalo mi je snage od tog sporta. Dobro, i evo za kraj, što ti je draže, judo ili powerlifting? Powerlifting. Zašto? Imam osjećaj kao da sam više prihvaćena tu i nekak jednostavno imam više volje i želje za treniranjem. Eto, Iris, želimo ti puno sreće u daljnjim natjecanjima i hvala ti na gostovanju u našoj emisiji. Hvala i hvala vam što ste me primili. Sportske minute. Nastavljamo razgovor o uspjesima požeškog powerlifting kluba Body Art, a jedan od članova koji je postigao odlične rezultate na državnom prvenstvu u rujnu, to jest postao je prvak Hrvatske kadetski, je Leon Dokša, s kojim nastavljamo razgovor. Leon, je dobrodošao u našu emisiju. Hvala i hvala na gostiteljstvu. Reci nam, kako je krenula tvoja ljubav prema ovom sportu, kako si se odlučio baviti powerliftingom? Pa, prije otprilike 2 godine sam odlučio sa tatom krenuti u teretanu da malo neku kondiciju i fizički izgled poboljšam. I onda kad sam vidio da mi je polako krenuo, trener Robert me na par privatnih, ajmo tako reći, treninga poveo i tako mi je krenuo pripreme za prvo naše natjecanje u 12. mjesecu u Zagrebu. Državni si prvak, evo, koliko ti to znači i koliko to znači vršnjacima tvojim kad čuju da se
imaju državnog prvaka? Pa to mi jako puno znači, jer puno sam sportova prije trenirao, ali nisam imao neke prevelike uspjehe. Ovo mi je prvi onako jedan baš velik uspjeh. A što se tiče vršnjaka, svi me podržavaju, svi govore samo dalje, bravo i tako. Možete nam reći koji su tvoji rekordi, koliko ja znam tu je mrtvo dizanje, bench i čučanje. Evo, možeš li reći koje si tu najveće kilaže podigao? Pa za ovo pripreme što si trebalo biti u Pitomači sam uspio za sad ići 200 kg u čučnju, 125 kg u bench pressu i 200 kg mrtvom, ali to su imali smo još barem 2 tjedna treniranja, pa ja sam mislio da bi išlo i to je više sigurno. Koliko misliš da ti možeš, koliko misliš da je tvoj maksimum, evo recimo u benchu, misliš li da ćeš moći jednog dana možda i preko 200 kg podići? Ja se iskreno nadam da će biti tako nekako 200 kg, barem u svakoj disciplini to bi bilo onako nekako, ajmo reći, cilj. A što se tiče čučnje mrtvog, pa volio bi barem ili do kraja sljedeće, do kraja svoje kadetske karijere srušiti svjetske rekorde. Vidim kako je krenuo, pa probat barem. Ja, možeš opisati koliko dugo traju pripreme za takav fizički zahtjevan sport, kako to sve skupa izgleda, kada kreće, koliko prije natjecanja? Pa pripreme traju između 8 i 12 tjedana, jako su teške, 4 treninga tjedno, pogotovo prva 2-3 tjedna nakon 2-3 tjedna odmora, to je isto jako teško vratiti tijelo nazad u tu neku kondiciju, ali nakon početne faze sve ide, barem meni ide sve glatko i volim jednostavno trenirati, da mi tu neku motivaciju. Kako se ti sad snalaziš, evo, teretane su zatvorene, evo kako to radiš i zima i ne možeš trenirati vani, kako to radiš u kućnom prostoru, možeš li opisati taj svoj trening u kućnim uvjetima, u karantenskim uvjetima? Natječem se s tatom ko može više, na primjer sklekova ili trbušnjaka, čučnja, tako daje mi nekakvu motivaciju i makne me sa kompjutera na neko vrijeme, a ovako kad imam slobodno vremena odem malo sa ekipom vam prošetati, igramo košarku i tak, nekak barem da nešto radim, da nije stalno za kompjuterom ili za televizorom. Evo, kako mi je rekao vaš trener Robert, dobili ste neke kućne zadatke njegove, možeš li to malo opisati? Pa dao nam je neke vježbe za trbušnjake, u biti vježbe sa svojim težinom, nemamo utege kod kuće, pa radimo neke najosnovnije banalne vježbe. Koji su tvoji planovi za budućnost? Evo, kada je sljedeće natjecanje? Znamo svi da su malo otežani uvjeti, ali ipak se nadamo da će se u proljeće to iznormalizirati. Pa ne znamo kad je sljedeće natjecanje, a moji planovi su nastav dalje, vjerojatno do kraja srednje škole, barem nekakve rekorde srušiti, to mi je bio cilj, a sad za neku daljnu budućnost ne znam, može biti neka ozljeda, nadam se da ne, ali ja planiram što duže s ovim sportom baviti. Osim tog tih rezultata, što naravno čovjeku znači, evo, koliko ti, da ovo bude kao neka poruka za mlade, koliko se bolje osjećaš kad si tak fizički aktivan nego da kao mnogi sjediš samo pred kompjuterom ili nešto tako? Pa iz iskustva znam kako je biti jako fizički aktivan i kako je biti ne uopće fizički aktivan i mogu reći puno bolje se osjećam, puno mi je lakše rad, puno mi je lakše hodat, sve jednostavno, sve sam poboljšao si u životu što se tiče i mentalno sam puno bistri, ajmo tako reći, zdraviji, a da ne govorim koliko fizički sam tek zdravi. Koja bi onda tvoja bila poruka isto za vršnjake, zašto da krenu u sport? Sport vam može pomoći, pogotovo na primjer meni je jako mentalno pomogao, dao mi neki trenutak gdje se mogu jednostavno pustiti i rekao bi sam probajte. Ja sam isprobao 5-6 sportova i ovaj se našao kao me najbolji, nećete ništa izgubiti, tako jednostavno probajte. Eto, Leone, tebi također želimo daljnju sreću u sportskoj karijeri i hvala ti na gostovanju u našoj emisiji. Hvala vam. Sportske minute. Nastavljamo razgovor o požeškim mladim powerlifterima u powerlifting klubu Body Art, a razgovaramo sa trenerom Robertom Međugorcem, koji će nam za početak objasniti za one koji ne znaju što to je uopće powerlifting i od čega se sve sastoji. Powerlifting je sport snage u kojem je cilj u 3 discipline, čučanj, potisak sa radne klupe, odnosno popularno nazvani bench press i mrtvo dizanje, podignuti u jednom ponavljanju što veću kilažu pravilno. To je iznimno naporan sport iz jednog razloga, ne zato što dižete velike kilaže, zato što se borite protiv najtežeg protivnika, samog sebe. Malo prije smo razgovarali s dvoje mladih ljudi koji su postigli odlične rezultate, kadetima Iris i Leonom. Što vi mislite, koje su njihove mogućnosti i koliko daleko oni mogu doći? Ovako, njih dvoje su jedni od najvećih sportskih talenata za sportove snage koje sam ja vidio, a u ovom sportu sam više od 30 godina. Naravno, ne volim ih previše hvaliti pred njima jer će mi se umisliti, šalim se naravno. Mislim da je pred njima sjajna budućnost što se tiče powerliftinga, ali sve u krajnjem slučaju
slučaju ovisi isključivo o njima. Znači, ja sam taj koji mora i hoće i može pokazati put koji prolaze, ali oni su ti koji moraju sve to odraditi, a to nije jednostavno. Međutim, dok god budu ovako koncentrirani i ovako motivirani na sport kao što su zadnjih godinu i pol dana, ja sam iznimno siguran da je pred njima bliska budućnost. Pazite, oni su izašli na prvo natjecanje na državnom prvenstvu, na prvo državno prvenstvo i ostvarili su sjajne rezultate. Tako da stvarno od starta se pokazali da im stres natjecanja ne predstavlja nikakav problem, da su motivirani, željni, uvijek imaju novih pitanja, hoće učiti, hoće pokušati, imaju onu pozitivnu dozu hrabrosti da uđu pod veliku kilažu i podignu je pravilno, a to ne može svako. Tako da siguran sam da je powerlifting sport za njih dvoje. Evo sad smo apsolvirali da su oni ovako psihički jako spremni za to, ali možete li vi opisati koliko su tu bitne fizičke pripreme i možda je čak i usto i prehrana i način života? Sve je bitno, naravno. Ja volim reći da pucam iz svih oružja, to znači moramo imati dobar trening, dobru prehranu, dobar odmor. Znači, regeneracija je isto iznimno bitna. Isto tako, trening mora biti pravilno doziran u smislu da se radi onoliko koliko oni trenutno mogu. I stvarno, ovo je sport u kojem konstantno probijamo svoje granice i nije jednostavno uvijek vidjeti gdje je ta granica. S obzirom na moje iskustvo i s obzirom na njihovu motivaciju, ja sam uvjeren ukoliko budemo imali jednu malu dozu sreće, to je da nas ozljede zaobiđu, da su sljedeće godine koje će oni kao kadeti obilježiti u hrvatskom powerliftingu. Powerlifting je ovako relativno, ajmo reći, mlad sport. Koliko je on prepoznat od Hrvatskog sportskog saveza i recimo grada Požege i našeg sportskog saveza? Pa mi imamo iznimne rezultate već dugi niz godina u tom sportu. Ja sam zahvalan svakako Požeškom sportskom savezu što nas podržava kako bismo mogli uopće otići na ta natjecanja, jer preko njih plaćamo kotizacije i članarine. Međutim, još uvijek, kao što sam i rekao u našem prethodnom razgovoru, nisam u potpunosti zadovoljan sa odnosom kako se cijeni pojedinačni u odnosu na ekipni sport. Nemojte me pogrešno shvatiti, ja sve sportove kao sportaš cijenim i apsolutno podržavam. Međutim, ako je neko državni prvak, ako je neko državni rekorder, znači da je on u samom vrhu države u tom sportu i svakako mi je nejasno ako može biti najbolji u Hrvatskoj, kako ne može biti najbolji u svom gradu ili bar jedan od najboljih. To su stvari u kojima nisam u potpunosti zadovoljan kako se ocjenjuju pojedinačni sportovi u ovom gradu, posebno zato što smo toliko uspješni, što donosimo toliki broj medalja i što postižemo takve rezultate. Nadam se da će se to u okolnostima u kojima se stalno ističe kako je potreban rezultat, da će se to početi gledati, jer mi rezultate dugi niz godina donosimo. Imate li kakve informacije, evo sad kada pričamo o powerliftingu, kada bi moglo biti sljedeće natjecanje, kakva je sad situacija opće s ovom pandemijom i s tom situacijom? Nažalost, nemam nikakve konkretne informacije vezane s to, jedino mogu ovako logički zaključiti kako će, ukoliko se situacija ponovi od prošle godine, znači kad zatopli, kad dođe proljeće i kad malo zatopli i kad se otvore ponovo teretane, nama će svakako trebati 2-3 mjeseca da se pripremimo za novo natjecanje, tako da ja očekujem državno prvenstvo u powerliftingu koje bi moglo biti negdje kraj proljeća, početak ljeta. Za kraj, koliko su ovo dvoje mladih ljudi dobar primjer drugima i što bi poručili još nekim koji bi mogli biti talenti, zašto da dođu i probaju powerlifting? Situacija je vrlo jednostavna. Ovo je sport u kojem koliko uložiš, toliko ćeš dobiti nazad. Ako uložiš puno truda, vremena i energije, to će ti se svakako vratiti sa rezultatima. Ja uvijek kao trener svakome stojim na raspolaganju, znači na svako pitanje i kogod želi probati, bit će mi zadovoljstvom pomognem kao što sam i uvijek radio, a njih dvoje su odličan primjer da se uz rad, udricanje i malo dobre volje sve može riješiti. Nije to ništa što se ne može napraviti u većini slučajeva, ali ono bitno da se napravi prvi korak. Krenite, trenirajte, dođite, probajte, sigurno nećete imati nikakav minus od toga, isključivo samo pluseve za vas. Eto, dragi slušatelji, ovim riječima završavamo današnju emisiju. Saznali smo nešto o ovom zahtjevnom sportu i našim požeškim uspjesima, to jest uspjesima naših mladih Požežana i trenera. Gospodine Međugorac, hvala vam na razgovoru. Hvala vam na pozivu. Sportske minute. Svakog ponedjeljka iza vijesti u 13 sati.